Vjerovatno ste već vidjeli ili čuli ove vijesti, ako pratite išta u vezi kripto tržišta, da je glavni odgovorni jedne od najvećih a, mjenjačica Binancea CZ zapravo odlučio odstupiti i tu mjestu znači glavnog će preuzeti neko drugi, a sve se dovodi u vezu sa nedavnim sporom kojeg je imala Amerika upravo protiv binance i gdje vlasnik binance i odgovorni naravno su priznali krivicu gdje će platiti oko 4 milijarde dolara od štete da ih ono Amerika više ne gnjavi i da mogu nastaviti dalje. I sad uslijed toga, odmah uslijed ti novosti i svi su pomislili, ah Binance će, binance će propasiti, kripto tržište ide dole, sve je izgubljeno i tako neki fazoni, a onda s druge strane oni koji prate malo bolje kripto tržište znaju pa ok, nije to prvi napad na Binance da im nešto pokušaju naći pod navodne znake, ok možda i nešto tu ima ali nije to toliko strašno sad da se poljulja općenito kripto tržište što možemo vidjeti i po stanju na tržištu a što se tiče samih valuta, nismo toliko zapravo oštećeni, možemo reći. Znači, većina valuta zapravo dobro prošla. Bitcoin, evo, možete vidjeti danas na 37.000, znači nastavlja ka gora i možemo čak reći da bi mogao ići i ka 38.000, jer držimo dobru liniju otpora možemo reći tako i druge valute ga prate ono što je bitno za vas zapravo evo ovo što vam upravo i pokazujem je kada se desi tako neka negativna vijest na tržištu ili čujete neku lošu vijest koja bi potencijalno mogla mogla poljuljati kripto tržište ili valute to isto tako znači za sve vas priliku da uzmete profit. E sad se pitate, ok, kako bre uzeti profit ako sve pada, a uložio sam u Bitcoin ili Ripple ili tako neke valute, moja investicija je izgubljena, kako uzeti profit ako je ovdje Bitcoin, ne znam nije koliko bio, pa je pao ispod ove linije, pa opet itd. Kako bre uzeti profit, zar je to moguće? da itekako je moguće ako ste pratili i jedan od mojih zadnjih klipova o futures trgovanju to i jeste upravo poenta da negativne vijeste recimo iskoristite znači da, da će kripto tržište padati da aktivirate short opcije odnosno da će cijena neke valute padati jednako je vi možete zaraditi i na padu cijene znači da rezimiram na klasičnom trgovanju vi kupujete neku valutu i vjerujete da će joj cijena rasti i kad joj cijena poraste vi uzmete profit u bilo kojem drugom slučaju ako valuta padne vaša investicija je faktički u minus ali Kod ovog trgovanja vi možete zaraditi i na taj način da kupite pa da pretpostavite da će cijena rasti i onda ste u profitu. Ali isto tako, s druge strane, ako mi pratimo grafikon, recimo ako ste trader, ako mi pratimo grafikon, ok, vidjeli smo valuta je dosegla neki svoj maksimum, sad bi mogla padati. Upravo futures, odnosno naprednom trgovanje nam omogućuje da mi možemo staviti to je short opcija ovdje, da će neka valuta padati i na svakom padu kako ona pada, mi također pravimo profit ili zrađujem. U najboljem primjeru, evo samo za danas jednu valutu koju sam baš ispratio, Inače sve u vezi ovog trgovanja i kako i vi da zrađujete s kriptovalutama, znači na oba smjera i na rastu i na padu, mogu vas naučiti, možete mi se javiti za, za detalje u vezi ovoga i kako da preko svog telefona, zarađujete, ali evo na klasičnom primjeru. Možete vidjeti ova FTT valuta, danas sam na ovoj mjenjačici samo sa njom trgovao. I sad vi vidite ovdje long short, long short, znači kao berza nešto slično, vidite ovdje prije svega sam pretpostavio da će cijena rasti, profit 4 dolara. Nakon toga ovaj nezatan, ali vidite ovdje short opcija gdje sam kupio valutu po 4.608, Evo, recimo, pretpostavite da je to ovdje i pretpostavio sam a, da će joj cijena padati. I onda sam, recimo, prodao je kad joj je cijena 4,461. Ne znam koliko je to u procentima, uglavnom oko 18 dolara profit. Zato što je valuta, recimo, ovdje, pala, recimo, na ovdje i napravila me tih 18 dolara profit. E, to je moć ovog naprednog trgovanja. Ok, vi možete a, zaraditi iako valuta raste, a vi ste odabrali long u ovom slučaju da će cijena rasti, ali isto ako pratite grafikon, ako znate barem ove osnovne indikatore u trgovanju, a ako i ne znate ne učit ćemo vas, a ako vidite da će cijena valute padati, podasite da će padati, možete i na taj način zaraditi. Evo ovdje ima još nekih malih sitnih gubitnih, Znači, najbitnije za pojento ovog videa je da, ok, vi možete pratiti stanje na tržištu i sad vi možete, recimo, investirali ste u Bitcoin ili neke druge valute i desi se neka negativna vijest i vi ono što ste investirali, valuta padne, i, vi vidi, I na primjer vi vidite uložili ste prije toga 1000 dolara sad vam stanje balansa 920 i vi se ono počete tu uh, moja investicija je izgubljena. Da, se, da ne biste mislili o tome imamo futures napravno trgovanje gdje ako pratite imalo novosti pretpostavite da će neka valuta padati vi je shortate tako se to kaže a, na svakom padu cijene vi možete da zarađujete to je definitivno nešto najmoćnije na kripto tržištu gdje u oba smjera možete da zarađujete odnosno ne ovisite samo da neka valuta može da raste. Tako da to je to ukratko u vezi ovog videa. Ako želite ponavljam da naučite ovu vještinu ili ako nećete da naučite samo da kopirate moje ili naše signale i to znači zaljepite u svom telefonu, svoj aplikaciji i to da vam donese neki profit kao našim članovima, možete mi se javiti za detalje, a imate i našu a, besplatnu telegram grupu za praćenje dnevnih savjeta i informacija.